To je možda najbolja škola te vrste u svijetu. Smješten na uzvišenju iznad rijeke Hudson, nalazi se glavni kampus Kulinarskog instituta Amerike. Oko 2.500 studenata, među njima i 300 iz 48 zemalja, entuzijastično sudjeluje u neobičnom akademskom i trening procesu. Dekan škole je Brandon Walsh. Iskustvo koje studenti dobijaju u prve dvije godine je srž poslovanja u restoranima, sposobnost korištenja vještina kritičkog razmišljanja kako bi se prihvatili i sagledali različiti izazovi, kaže Brandon Walsh. Tu postoje razne kulinarske discipline, kao naučna laboratorija u kojoj studenti uče na koji način sastojci mijenjaju funkcionalnost pripremanja hrane. Heya Eman iz Pakistana dio je tog iskustva. Učimo kakva je funkcija sastojka, kako ga koristimo, kakva je njegova svrha, šta on radi i kakav ukus daje, kakvu boju, kaže Heya Eman. Ona želi otvoriti veoma jedinstven restoran u Karačiju. Njena kolegica Regina Ardura dolazi iz Mexico City-a. Cilj njene karijere ide u drugačijem smjeru. Voljela bih raditi u kuhinji za testiranje ili vinariji na razvoju vina, kaže ona. Kako biste postali glavni kuhar, morate shvatiti sastojke, kao što je ovaj čas o krompiru, znati kako organizirati sobu za ručavanje i kako prezentaciju hrane učiniti posebnom, kao i kako napraviti sladoled za samim stolom. Za Crystal Tennis Kine, umjetnost peciva i kolača je jednaka sreći. Pečenje me fascinira. Sa jednostavnim sastojcima možemo ljude učiniti sretnim i zato sam jako zainteresirana za peciva, kaže Crystal Tan. Ona želi putovati po svijetu i raditi u različitim slastičarnama, inkorporirajući različite kulture i sastojke. Glavni instruktor, J.J. Louis, je iz Britanije. Za 5 ili 6 godina neće više biti potrebno da i jedan američki vrhunski kuhar ide u inostranstvo kako bi pohađao kulinarski trening. Oni će biti u mogućnosti voditi restorane sa 3 Michelinove zvjezdice, pohađajući programe kao što je ovaj. Kulinarski institut Amerike ima odjeljke u San Antonio u Teksasu, u vinogradima Kalifornije, kao i u Singapuru.